Dobar dan, hvala vam. Ja sam Ivan Ercegović, direktor sam firme Vodice Boats koja je dugogodišnji ekskluzivni zastupnik za regiju za stakloplastična plovila Atlantic Marine, a sjedište firme je u Vodicama, Hrvatska. Brand ima zaista lijepu gamu od nekakvih desetak plovila, a ovdje smo u Budvi predstavili naša dva vrlo interesantna plovila, Open 750 i Open 670. Čini mi se da se radi o ne samo lijepoj, nego i o dosta komercijalnoj varijanti. Prilagodili smo ponudu, prilagodili smo plovila koja izlažemo na ovome sajmu tržištu. Radi se o plovilima koja su prilagođena komercijalnoj varijanti zbog broja putnika na koja se mogu registrirati. 12 osoba plovilo model od 7,5 metara i 10 osoba model od 670. Da li ste pripremili neke sajamske popuste? Naravno, uvijek se trudimo i zaista i nakon sajma izaći maksimalno u susret našim klijentima. Nama je uvijek prioritet odraditi kroz sezonu količinu, a to ne bi bilo moguće bez pažljivo prilagođenih cijena. Na taj način mi dobivamo i određene suporte od strane proizvođača iz sezone u sezonu. Koliko je Jadranski sajam pravo mjesto za promociju, prezentaciju pa i prodaju vaših plovila? Sigurno da je pravo mjesto za prezentaciju, ne nužno i prodaju, ali zašto ne, jer ipak nam je ovo prva godina ovdje da izlažemo, ali imali smo cijeli niz ugodnih razgovora, tako da smo vrlo zadovoljni. Dobro nam došli. Hvala vam najljepša. Hvala na razgovoru.